hrani. Ti je li mjesec dana? Ali koliko znam, ti ne pušiš. Da, ja ne pušim. Ali kad je Igor bio prošli put da posudi neku knjigu, zadimio mi je cijelu sobu. Mama nije vjerovala da ne pušim ja i na kraju me nisu pustili vani cijelih mjesec dana. Šteta je kad pada kiša, a sunča ti se htio. Odim negdje glava dulom, a tamo ne se pija. Šteta je kad nekog voliš, a on ti ne uzvrati. Tebe su sve druge stvari, zbog kojih se pati. Ako mislim, ali mogli bi, ali vamo na penjeva.